Poštovani sugrađani, tijekom veljače započinju radovi na izgradnji novog prometnog kružnog toka u Šijani. Ovaj iznimno važan infrastrukturni projekt ubrzat će prometovanje i olakšati pristup vozilima na glavnom cestovnom ulazu u Pulu. Za vrijeme izvođenja radova na izgradnji kružnog toka biti će postavljena privremena regulacija prometa. Radi što efikasnijeg prometovanja, građane će se usmjeravati i na alternativne prometne pravce. Unutar stambenog naselja Šijana promet će se preusmjeravati iz ulice 43. Istarske divizije na Mutvoransku i Vitasovićevu ulicu za lokalno stanovništvo. Iz smjera industrijske zone Šijana vozila će se usmjeravati prema mostu, ulazom u Pulu preko Tršćanske ulice. Alternativni pravac koji će se osigurati za lokalno stanovništvo odvijat će se preko Labinske ulice i ulice Valica. Teretni promet usmjeravat će se sa Istarskog ipsilona u smjeru Medulinske ceste, odnosno na izlazu Vodnjan jug, te Vodnjanskom cestom preko Velog vrha državnom cestom D66 doći u industrijsku zonu, za što će biti postavljeni smjerokazi na Istarskom ipsilonu. Završetak radova je planiran do početka turističke sezone 2013. Molimo sve sugrađane za razumijevanje i strpljenje u razdoblju trajanja radova izgradnje rotora, koji će doprinijeti razvoju Pule u modernu, europsku turističku destinaciju.